Za početak ćemo sjest, prikrižiti noge, otvoriti dlanove na koljenima, zatvoriti oči i uzet ćemo duboki udah na nos, izdah na usta. I prodiši tako sa udahom na nos, izdahom na usta. Dogodne osjetiš da si ispustio, otpustio sve zaostatke današnjeg dana. Svo breme koje nosimo, svih impresija danas je otišlo. I da osjećamo dodirne točke s podom. Da možemo razvući mali osmijeh i sjetiti mekano gornje nepce, mekane kapke, mekane obraze. I onda produbimo dah i probamo još malo snažnije udahnuti. Osjetiti kako se cijeli prsni koš širi u svim smjerovima. Sjetimo rebra kako se šire i lopatice kako se razdvajaju. Zamislimo kao da imamo jedan veliki balon u prsnom košu. Sa svakim udahom taj balon je sve veći. Sa izdahom samo pusti da te izdahne. Pusti samo tijelo da otpusti sve van i opet uzmi veliki udah u balon u prsnom košu da širi ga u svim smjerovima. Iznenadi samog sebe kako imaš puno, puno prostora u prsima. Hej, pa ovdje ima još. Vidi u ovim bočnim džepićima između rebara. Ma još malo mjesta. Mali osmijeh proširi na kutove očiju. I sjeti kao da se ključne kosti lagano smješkaju. Sa sljedećim izdahom pustit ćemo s jedne kosti da budu jako teške. S jedne kosti imaju 100 milijuna kila. I sa sljedećim udahom zamisli kao da te nešto vuče za vrh glave i ti rasteš. Sa izdahom sjedne kosti su teške i bedra su teška. Ali torzo je lagan. I sa udahom opet nešto te vuče za vrh glave. I kao lutka na koncu sjeti kako sa svakim udahom torzo želi ići prema gore. Cijela kralježnica se proteže prema gore. Sa izdahom, zdjelica je teška, noge su teške, mekane i opuštene. Mali osmijeh je stalno tu. Prsni koš je sa svakim udahom sve veći, sve širi. Gornje nepce se lagano smješka. I još jednom produbimo dah. S udahom rastemo. S izdahom omekšamo ramena, laktove, šake. Sjetimo površinu dlana, sve prste na rukama opusti. Veliki, široki udah narasti. S izdahom omekšaj sva rebra, gornji dio leđa, prsni koš. I udahom rasteš, širiš se u prsima, sa izdahom opusti stomak. I ostat ćemo par trenutaka sa potpuno opuštenim stomakom, takozvanim Ganesha stomakom. Ganesha je mali debeljuco iz jogijske mitologije. Mali debeljuco koji voli puno jesti. Ganesha inače uklanja sve prepreke. I kad opustimo stomak, onda volimo reći, ok,
Napuhaću stomak, k'o da je stomak od ganeše, k'o da sam upravo pojeo kilu čokolade i baš mi je tako fino i super mi je i volim svoj stomak i volim tu situaciju kad ga mogu potpuno opustiti. Kao ono kad obučeš totalno široku majicu, niko ne vidi šta je ispod. I ostani sa mekanim stomakom i samo sjeti tu lakoću postojanja kad pustimo neke ideje u svojoj glavi, kako bismo trebali se ponašati, kako bismo trebali izgledati. I pusti stomak sa svakim udahom, kao da je veliki balon, napuši ga u svim smjerovima. Sa izdahom pusti da te izdahne. I opet ga omekšaj. I sjeti mali osmijeh kako se razvlači po cijelom licu. Kaže se da kada opustimo stomak, pustimo sve naše emocije, da izađu na vidjelo, da ih propustimo kroz živčani sustav. Sa sljedećim izdahom pustit ćemo sjedne kosti, bedra, stopala, gležnjeve, koljena, da budu još teži. Uzet ćemo nekoliko takvih udaka kojima se širimo i rastemo. Izdaha, zdjelica, bedra, stopala, gležnjeve, mekan. Stomak mekan. Usne i nepce mekano. I uzmimo samo par trenutaka i pustimo tijelo da mekano diše u vlastitom ritmu sa našom tendencijom da produbimo udah, da osjetimo više mjesta u prsima. I onda sa sljedećim izdahom lagano uključi mišiće zdjelice. Lagano uključi stomak. Nađi mula bandu. Znači malo povuci dno zdjelice prema gore kao da radiš usrkavanje perineuma prema gore. I onda uzmi udah i osjeti da se prsni koš može još malo više raširiti. I sklopimo ruke ispred srca. Danas ćemo ovaj sat pokloniti samo sebi. Apsolutno samo svojim željama, samo svojim potrebama. I dat ćemo si potpunu dozvolu da ovih sat i pol budemo samo mi najbitniji na svijetu. Da nema nikog drugog oko nas. I da radimo stvari koje volimo, na način koji volimo, u onoj mjeri koju danas želimo. Sa tom idejom na umu intonirat ćemo jednu mantru Om, zajedno ćemo izdahnuti i uzeti veliki, veliki udah. Om. Vrati osmijeh, vrati svu svoju pažnju na dah, izdahni do zdjelice, aktiviraj zdjelicu i lagano udah od zdjelice do vrha glave, kroz cijelu kralježnicu. I izdah od vrha glave do zdjelice. Aktiviraj glasnice, nađi zvuk uđaj daha, kao da radiš. Udišemo i izdišemo na nos i radimo lagani zvuk. Mali osmih je tu, mekano čelo je tu i s udahom ćemo otvoriti oči i izdahom pripremit ćemo noge i ruke. I udah nas diže gore. I izdah početak prostirke, pete su lagano razdvojene, palčevi su spojeni. Nagnemo težinu prema natrag. Prodišemo do zdjelice. Podvučemo lagano repić. Zamislimo kao da nešto jako, jako teško visi na našem repu. Kao da imamo uteg od 100 kila tu.
Nagnemo težinu natrag, aktiviramo dlanove, izdužimo se, sjetimo stražnju stranu vrata, potpuno izdahnemo do stopala, uključimo noge i udah, ruke gore. Pogled gore, izduži se, daj si vremena. Izdah, naprijed i dolje. Pulsirat ćemo ovdje tri put. Udah, izvuci se naprijed, raširi ramena. Izdah, spusti mekano dolje. Možete saviti malo koljena. I udah, izduži se naprijed. Raširi ramena, nađi osmijeh. Izdah, spusti dolje. I još jednu. Udah, izvuci se naprijed i izdah, zakorači natrag, koljena, prsa, brada, mekano u pod. U tri kobre. Udah, otvori srce, izduži stražnju stranu vrata, izdah, spusti dolje. I opet udah, izduži. Izdah, spusti dolje. Ne moramo ići previsoko, samo malo. Sjeti da izdužuješ od repa do vrha glave. Izdah, spusti dolje. I odgurnemo se kroz sve četiri u psa prema dolje. I onda nađemo lagani pokret. I sjetimo kako je tijelo danas. Kako su stopala danas? Sjeti svih 10 prstiju. Kako su koljena? Kako su kukovi? Šta bi to tijelo danas radilo? Pupkom guramo kralježnicu, raširimo ramena, lagano istražimo. Kako bi bilo potpuno pustiti glavu? Glava ima 1000 kila. Kako bi bilo malo se promrdat u stranu? I onda se polako zaustavi. Sa udahom dignemo se visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed do dlanu. Spustimo pete i udah val u kralježnici, samo jedan. Izdah, spusti dolje. I rolamo na udah. Digni visoko i ruke gore. I raširi krila na leđima. Izdah, samastiti lagano težina natrag. Osmih na lice i udah. Ruke gore. Raširi i izduži. Šta više izduži koliko možeš. Izdah naprijed i dolje. Udah, val u kralježnici, pupak unutra. I izdah, chaturanga ili koljeno, prsa, brada, dolje. Udah, otvorimo srce u kobru ili psa prema gore. I izdah, pas prema dolje. Ovaj put ćemo se zadržat. Odgurnut rukama pod, zagrlit se lopaticama. Gurnut pupak u kralježnicu, uključit noge. Na trenutak dignut sve nožne prste od poda. I onda vratiti. Guramo vanjski rub stopala, lijevo stopalo u lijevu stranu, desno stopalo u desnu. Odgurujemo se čvrsto rukama od poda i sjećamo da je težina cijelog tijela na korijenu kažiprsta. Da smo cijelu površinu dlana gurnuli u pod. Udah visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed i prebaci težinu na dlanu. I udah, val u kralježnici. Izdah, spusti dolje, mekano lice, mekana čeljust i ravnih leđa, udah. Digni gore, raširi ruke, izduži. Izdah, samastiti, pusti ramena, mekani osmih, težina na pete. I još, udah. Izduži, naraz. Izdah, naprijed, i dolje. Udah, val u kralježnici. I izdah. Čaturanga ili koljena, prsa, brada, dolje. Udah, otvoreno srce. Izdah, pas, dolje. Spojimo stopala i desna noga visoko na udah. Ostani tu gdje jesi. Napravi puno, puno prostora između lopatica i pazi da su ti kukovi paralelni. Znači, nismo išli tu, kukovi paralelni i desno stopalo jako aktivno. Guraš desnim stopalom daleko od sebe jedna nuda. Izdah, spusti nogu u pod. Ide lijeva. Dugačka, dugačka, dugačka. Ne dižeš je maksimalno, nego onoliko koliko ti treba da kukovi ostanu paralelni. Desna noga je čvrsta, gura u pod. Lijeva noga odguruje gore, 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 gore. Da misliš da vlak ide prema tebi i guraš ga lijevom nogom od sebe. Mekano lice, čeljust mekana, jezik van. Bleh.
Šeran udah i izdah, spusti dugačku nogu upa. I udah visoko na nožne prste i izdah, šeći naprijed. I onda spusti pete. I udah, hvalu kralježnici. I izdah, spusti dolje, ravnih leđa. Udah, gure nogama, podiz, duži. Jako, jako. I izdah, namastiti. I opet, naprijed i dolje. Udah, hvalu kralježnici. I izdah, Chaturanga ili koljena, prsa, brada. Udah, otvoreno srce. I izdah, Adho Mukha. Desna noga ponovno ide gore na udah. I ovaj put otvorimo desni kuk, savijemo desno koljeno, spustimo glavu da visi. Uključimo ljevu nogu. Uključimo i desno stopalo. I sad se odgurnemo jače od dlanova, zagrlimo se lopaticama i napravimo puno prostora u gornjem dijelu leđa. Mekano lice, još jednom jezik van. Glava visi, glava jako teška. Izvuci se još jednom kroz desno bedro i sa udahom dignemo nogu visoko. I izdah, spusti u pod. Lijeva noga gore, udah. I onda otvoriš ljevi kuk, savješ ljevu kolje. Pustiš glavu da visi, protegneš se, ali ovdje se ne objesiš dolje, nego zagrliš lopaticama i odguruješ rukama pod. Sa svakim udahom još malkice izdužiš ljevo bedro. Možda odgurneš još malo i desnu nogu. I protegneš. Ovdje ima mjesta. Još više prostora u leđima. Še jedan udah, noga gore i izdah, spusti je u pod. Znači, dah, udah, nos. Osmijeh na lice. I udah, visoko na nožne prste. I izdah, šeći naprijed, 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 naprijed. Sljedeći udah, otvoreno srce. I izdah, spusti dolje. Utkatasana, pulsirat ćemo. Udah, ruke gore. Izdah, ruke iza leđa, možete ispreplest ili pustiti. I opet, utkatasana, udah. Izdah, otpusti, može i tu. I opet, utkatasana, udah. I sama siti, ruke kraj tijela. Udah, ruke gore, ravne noge, ravne ruke izduži. Izdah, naprijed i dolje. Udah, hvalu kralježnici. I izdah, četvranga. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Spojimo stopala i desna noga visoko udah. Izdah, koljeno čelo. Noga gore udah. Izdah, stopalo naprijed za niski lunge. Desna ruka udah, izvuci. Izdah, dlan u pod. Desna noga natrag, udah. Izdah, chaturanga ili samo koljena u pod. Udah, si pas prema gore. I izdah, pas dolje. I spojimo stopala, ljeva noga visoko. Izdah, koljeno čelo. Noga gore, udah. Izdah, stopalo naprijed, niski lunge. Ljeva ruka na udah. Izvuci. Izdah, spusti je u pod. Ljeva noga do desne, udah. I izdah, četvranga ili koljena dolje u podu. Udah, pas gore. Izvuci se naprijed i gore. I izdah, pas dolje. Nađi dah, pusti lice da bude mekano. I jedan. Pupkom guraš kralježnicu, čvrsti noge. Možete ponovno dignuti nožne prste od poda. Izduži jako ruke. Napravi mjesta u gornjim leđima. Napravi mjesta između ramena i ušiju. I udah visoko na nožne prste. I izdah, šeći naprijed. I udah, valu kralježnici. I izdah, spusti dolje. Utkatasana triput. Udah, izvuci je. Izdah, otpusti.
I opet, utkatasana una. Izdah, otpusti, ovdje ne morate izravnati noge skroz. I još jedna, utkatasana una. I samastiti. I ruke gore, udah. Izdah, naprijed i dolje. Udah, valu, kralježnici. Izdah, chaturanga ili koljena u pod. Udah, pas gore. Izdah, pas dolje. Približimo stopala i desna noga visoko. Izdah, savi koljeno, otvori desni kuk. S udahom pogled preko ljevog ramena u stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za visoki lanč. Udah, digni gore. Izdah, isprepleti. Ruke iza leđa. Udahom otvori srce, gura ljevu petu natrag i izdah, ruke u pod. Desna noga kraj ljeve, udah, izdah, spusti dolje. Udah, otvori srce i izdah, Adho Mukha. Približi stopala i ljeva noga je visoko. Savi koljeno, otvori ljevi kuk. Udah, pogled preko desnog ramena u stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za visoki lanč. Udah, dižemo gore. Desna peta gura natrag. Izdah, isprepleti. Udah, otvori srce. I izdah, spusti ruke u pod. Ljeva noga do desne, udah. I izdah, chaturanga. Udah, pas gore. I izdah, pas dolje. Znači dah. Kad god vam treba, izdah na usta. Lagano ponovno istraži tijelo. Gurni pupkom kralježnicu, izduži ruke. Mekano lice. I onda desna ruka hvata ljevi gležanj. Okrenemo pogled ispod ljevog pazuha, glava visi. Nađemo finu rotaciju u centru leđa. Jako se odgurnu ljevom rukom od poda, čvrste, čvrste noge. Osmih. Neka na čeljust. I onda polako vratimo desnu ruku na mjesto, ljeva ruka hvata desni gležanj. Glavu lagano usmjeriš ispod desnog pazuha, glava visi. Vrat je mekan, čeljust je mekana. Guraš jedne kosti visoko gore, uključi noge. I osjeti finu rotaciju u centru leđa. Znači, duboki dah. Ne boraj čelo. Šeran unah. Izdah, vrati ruke u pod. I udah visoko na nožne prste. Izdah, šeći naprijed, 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 spusti pete. I udah, valu, kralježnici. Izdah, spusti dolje, utkatasana, kažeš jupi, yes, utkatasana. Izdah, otpusti. I opet, yes, utkatasana. Izdah, otpusti. I još jedan put, utkatasana. Izdah, samasti. Udah, izdah, od stopala do vrha glave. Izdah, od vrha glave do stopala, na mjesti položaj, uključi stomak. Najpi se malo natrag. I sljedeći udah, ruke gore, pogled gore. Izdah, naprijed i dolje. Udah, valu, kralježnici. Izdah, chaturanga ili koljena, prsa, brade ili samo koljeno u pod. Udah, otvoreno srce. I izdah, Adho Mukha. Približimo stopala, desna noga visoko, udah. Još jednom otvori desni kuk, savi desno koljeno. I opet pogled preko ljevog ramena u stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za ratnika 2. Udah, digni visoko gore.
Izdah, sjedi niže. Udah, obrnuti ratnik, pogled lijevo, stopalo. Izdah, lakat, koljeno, lijeva ruka, visoko preko. I još jedan put, obrnuti ratnik, udah. I izdah, ruke u potkovje trenjača. Desna noga do lijeve, udah. I izdah, chaturanga. Udah, pas gore. I izdah, pas dolje. Približi stopala, lijeva noga, udah. Savi lijevo koljeno, otvori lijevi kuk. Udah, pogled stopalo. I izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah. I stopalo pod vratnika, dva. Udah, te diže visoko gore. Izdah, sjedi malo niže. I udah, rasplesani ratnik, pogled desno stopalo. I izdah, lijevi lakat koljeno. Desna ruka dugačka preko uha. I još jednom. Udah, lijeva ruka, visoko pogled stopalo. I izdah, ruke u pod. Lijeva noga do desne, udah. I izdah, spusti dolje ili koljena ili chaturanga. Udah, otvoreno srce. I izdah. Adho Mukha. Znači, dah. Prodiši na usta. Znači, mekano lice, još jednom jedan jezik van. Mali osmijeh je i dalje tu. Ispustit ćemo laktove dolje u pod. I za početak ćemo isprijeplest ruke, dlanove, šake. Glava nije na podu, glava je malo od poda. Nadgurujemo pod lakticama pod. Probamo raširiti ramena, aktivirati noge, probaj ponovno dignuti nožne prste od poda. Mali osmijeh na lice. Mekano, diši od zdjelice do vrha glave. Udah od vrha glave do zdjelice, izdah. Šedan udah i polako koljena dolje u pod. Izravnamo ruke i udah, izvijemo leđa. Izdah, zamislimo kada ćemo sjest na pete, ali ne sjednemo, nego sa udahom rolamo na koljena. Stavimo ruke na zdjelicu i polako izdah, spoj laktove. Udah, ruke visoko. I izdah, sjedi na pete. Ruke su ispred srca, oči su zatvorene. I opet nađi dah, od zdjelice do vrha glave. I izdah od vrha glave do zdjelice, aktiviraj zdjelicu, osjeti mišiće, kegele, analne mišiće, stomak, sve što imaš u zdjelici, lagano aktiviraj i probaj dobiti taj osjećaj kao da povlačiš perineum prema gore, kao da ga srčeš prema gore. Otvorimo oči i udah, ruke visoko. Izduži se jako gore. I izdah, izduži se jako naprijed. I udah, na sve četiri. I izdah, pas dolje. Uključi obje noge, približi stopala i desna noga visoko udah. Stavi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod i ljevo koljeno u pod. I udah, obje ruke visoko. Mekano lice, isprepleti prste, možete ostaviti kaži prst vani. To nam pomogne da se ramena još malo više otvore. Či desnim stopalom povlačimo prema sebi, ljevim koljenom guramo prema naprijed i ne idemo još uvijek jako nisko. Či ostajemo visoko, izduzujemo ruke, pogled gore, otvori ramena. I osjećaš kako se grliš lopaticama, znači ovdje. Pokušavaš se zagrlit lopaticama. Mekan lice. Še jedan veliki udah. Izdah, ruke ispred srca. Neutralan položaj, znači okomiti smo od poda. Udah, izduži se gore. Izdah, lijevi lakat, gurni iza desnog koljena. Desna ruka, gura lijevu. Pogled lagano gore. Ako hoćete, možete aktivirati lijevu nogu, izravnati lijevo koljeno i ostati tu.
ko hoće ići dalje, spustit će lijevi dlan u pod i desnu ruku dignut prvo gore, da okrenu dlan prema licu i odvuć ruku iznad desnog uha. Pogled je u desni dlan. Guramo lijevu petu nazad ako je noga dugačka. Mali osmijeh. Dugačak dah. Mekano lice. I udah ruke visoko. Izdah ruke ispred srca. S udahom dignut ćemo se gore u visoki lanđ. Skoncentrirat ćemo se tu. Ruke ostaju na prsnom košu. Ićemo u ratnika 3 sa udahom i onda ćemo se naslonit na dlanove. Lijeva noga želi biti više manje paralelna s podom. Sjećamo 3 točke u stopalu desnom. Točku ispod desnog palca, ispod malog prsta i ispod pete. Osmijeh na lice. Udah, izravnamo ruke naprijed. I izdah, polako. Sama stiti lijeva noga do desne. Igle, na početku prostirke smo i udah, ruke visoko. Izdah, naprijed i dolje. Udah, hvalu kralježnici. I izdah, chaturanga. Ne morate skakat, naravno. Udah, pas gore. I izdah, pas dolje. Približimo stopala, lijeva noga, visoko udah. Stavi koljeno, otvori lijevi kuk. I udah, pogled, stopalo. I izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah. I spustimo stopalo u pod, spustimo desno koljeno u pod. S udahom dignemo se visoko gore. Ponovno isprepletimo prste, stavimo mali pištoljčić od kaži prsta. Zagrlimo lopaticama i opet lijevom nogom vučemo natrag. Desnim koljenom guramo naprijed. Ne idemo nisko dolje. Zvuci se gore. Tvori ramena. Znači sva akcija koja se događa osjećaš i u gornjem dijelu leđa. Mali osmih, pusti čeljus, možete još jednom isplaziti jezik. To je najbolji način, osim smijeha, da opustimo čeljus. Izduži ruke, izduži jako, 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 jako. Tvori srce. Čvrste noge. I udah, vratimo se u neutralnom položaju. Izdah, ruke ispred srca. Udah, pokupi prsa i izdah, desni lakat, guri duboko iza lijevog koljena. Dlanovi su točno u centru, gledamo gore. Nemojte gledati iza sebe, radije pogledajte iznad sebe, onda lagano pogled gore. Či ko hoće ide dalje, ravna desnu nogu i onda opcionalno. Možete spustiti ruku u pod, dignuti lijevu ruku visoko gore. Krenu dlan prema licu i onda odvesti lijevu ruku iznad lijevog uha i pogledat u lijevi dlan. U tom slučaju paziš da desna peta jako, jako, jako gura prema natrag. Osmijeh na lice i dah. Sjeti kako je ovdje teško disati, jer smo zapravo žmičemo sve organe u ovom položaju. Izduži točku od vrha dlana do desne pete. Nađi još mjesto u rebrima i udah lijeva ruka visoko i izdah nađemo se svi skupa sa rukama ispred srca i s udahom podignemo se u visoki lanđ. Ostanemo trenutak i nađemo način da uđemo u ratnika 3. Fiksiramo jednu točku koju gledamo i sa udahom polako krenemo torzom naprijed, desnom nogom natrag. Nađemo osmijeh na licu. Mekani dah od zdjelice do vrha glave. I onda ispružimo ruke daleko naprijed. I izdah. Sama stiti. Udah od stopala do vrha glave. I izdah od vrha glave do stopala. Osmijeh i polako sljedeći udah. Ruke visoko. Izdah daleko naprijed i dolje. Udah, izvuci se naprijed. I izdah. Chaturanga, naravno.
Udah, pas gora. Izdah, pas dolje. Približimo stopala i desna noga ponovno ide gore na udah. Savijemo koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled u stopalo. I izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah. I stopalo u pod za ratnika, dva. Udah te diže visoko. I izdah, spusti se malo niže. Sad i osmeh na licu. Zvuci ruke jako, možete okrenuti dlanove prema gore. Aktiviraj mali prst. I polako rasplesani ratnik. Udah. Pogled u lijevo stopalo. Možete se lijevom rukom nasloniti na lijevo bedro ili lijevu ruku iza leđa, lijevom rukom odgurnuti desno bedro. Paziš na dah. Sa svakim udahom ruka je još duža. Nemojte da vam ova ruka visi, da je mlohava. Izduži. I osjeti to u cijeloj desnoj strani torsa. Mali osmi. Čvrste noge, čvrsta stopala. I udah vratimo samo desnu ruku naprijed. Ako vam je ruka tu, to je skroz ok. Ako je tu, ostaje tu. Izravnat ćemo desnu nogu. Sorry, meni se mat jako skriže jer je jako toplo. Vučemo desnu ruku naprijed, naprijed, naprijed. I onda spustimo desni dlan na desni gleđaj. Ako vam je ruka tu na desnom bedru, ok, ostaje. Ako je ruka bila na ljevom bedru, ruka će otići gore. Pogled za ljevim dlanom ili ako je ruka na bedru, pogled prema gore. Sa svakim udahom izduži torzo. I izdahom još malo okreni srce. Osmih na lice, čvrste noge. Čvrsta bedra. I sjeti puno prostora od repića do vrha glave. Sjeti puno prostora između desnog ramena i desnog uha. Nemoj da ti glava pada dolje. Stražnja strana vrata je dugačka. I udah, svi ruka visoko, lijeva ruka visoko gore. Izdah, pogled u pod. I s udahom dignut ćemo se gore u centar, zatvoriti stopala. I onda ćemo pete ući prema unutra. I s izdahom sjestit ćemo tu. Otvori dlanove prema gore i desna peta gore. Izdah, spusti petu u pod. Lijeva peta gore, izdah, spusti u pod. I udah, obje pete gore, ostani izdah. Još obje pete gore, spusti malo zdjelicu. Tvori srce, udah, izdah, pete u pod. Udah, izravnamo noge. Izdah, stopala paralelno. Spreplećemo ruke iza leđa i udah, otvori srce. I izdah, spusti se dolje. Prebaci ruke preko, nije važno da li nešto dođe do poda. Ako je glava došla do poda, gurni glavom pod. Ako su ruke došle do poda, gurni rukama pod, ali to ništa nije važno. Ono što je važno je da su ti noge aktivne. I da sa svakim udahom imaš još malo mjesta između lopatica. Imaš još malo mjesta u zdjelici. Da ti je mali osmih na licu. I polako sljedeći udah. Dignemo se visoko gore. Petljamo ruke i izdah, ratnik dva na desnu stranu. Jedan rasplesani udah. I izdah, ruke u pod, desna noga do lijeve, udah, i izdah, spusti dolje. Udah, otvori srce, i izdah, pas dolje. Znači, dah i ostani trenutak. Možete se popisti visoko na nožne prste. Možete i savit koljena, dovesti rebra na bedra. Napraviti još mjesta u cijeloj kralježnici. Između lopatica, glava visi. I onda polako spustimo pete dolje i još jednom spustimo podlaktice u pod. Ovaj put dlanovi su u širini laktova, laktovi u širini ramena.
Guramo zdjelicu visoko i udah visoko na nožne prste. Izdah, spusti dolje. Glava nije na podu. Blizu poda, ali nije na podu. I udah, zvuci gore. Izdah, spusti. I još jedan udah, izvuci. Izdah, spusti. Izravnamo ruke. Uzmemo udah, izdah. I ljeva noga, udah, gore. Stavi koljeno, otvori ljevi kuk. Udah, pogled, stopalo. I izdah, koljeno, čelo. Udah, pogled naprijed. I izdah, stopalo u pod za ratnika. Dva. Udah, dižemo se visoko gore. I izdah, spusti malo niže. I sa udahom zvučemo rasplesani rat. Mali osmijeh. Pogled u desno stopalo i onda možete ili nasloniti desnu ruku na desno bedro ili podlakticu, podkoljenicu, pardon, ili desnom rukom iza leđa odgurni lijevo bedro. Kad to napravimo, dobijemo još prostora u lijevoj strani tijela. Pogled u desno stopalo, zvuci, otvori srce, puno, puno prostora u rebrima, jako dugačka lijeva ruka, mekano nepce. I polako udah i izdah, vrati ratnika. Dva, ako je ruka iza leđa, neko ostane. I s udahom izravnamo lijevu nogu, možda smanjite malo raskorak. Odvučite lijevu ruku naprijed, naprijed, naprijed. I spustit ćemo lijevu ruku na lijevi gležen. Pogled gore. Ako je desna ruka na bedru, iskoristi je da još više otvoriš desno rame. Ako je ruka gore, lijevo oko vidi desni palac. Mekani dah kroz cijeli torzo. Udah od zdjelice do vrha glave. Izdah od vrha glave do zdjelice. Otvoreno srce i svaki udah izdušiš, svaki izdah još malo otvoriš gore. I onda polako oslobodimo desnu ruku i s udahom se dignemo gore, zatvorimo stopala, otvorimo ruke, udah, polako izdah, krenemo dolje. Šetat ćemo dlanovima prema nogama i možda čak malo dalje od nogu. Možda ćemo spustiti vrh glave u pod. Čvrste i ravne noge. I ramena daleko od ušiju. Znači, nemojte raditi to, ramena daleko od ušiju. Ruke su čvrsto, čvrsto, čvrsto u podu. Ako je vrh glave došao do poda, možda ćete probat prebaciti težinu na glavu i ruke i izravnat noge. Pozivam vas da ostanete ovom širokom stoju na glavi. Za sad. Dah, poigraj se. I onda još malo otvori ramena. Sjeti kukove kako se rastvaraju mekano. I polako istim putem stopala u pod. I udah, pogled naprijed. Izdah, ostani tu. I udah, digni se visoko gore, raširi ruke. I izdah, ratnik, dva na lijevu stranu. Udah, rasplesani ratnik. I izdah, ruke u pod. Lijeva noga do desne, udah. Izdah, chaturanga. Udah, pas gore. I izdah. Pas dole, nađi dah, uzmi par udaha na nos, izdaha na usta. Ključi noge, izduži ruke. I
Još jedan put se izdahom spustimo laktove dolje. I ovaj put ponovno isprepletemo prste. Raširit ćemo stopala u širinu prostirke i prebacit stopala malo prema van. Znači pete unutra, stopala van. Gurni se od laktova, udah i izdah sa koljena. I udah izravnamo noge. I izdah sa koljena. Udah izravnamo noge. Izdah sa koljena. Još dva put udah izduži. Izdah sa koljena. I zadnji put udah izduži. I zadnji put izdah sa koljena. Vrati noge u normalnom položaju, spusti koljena dolje u pod. Za Anahata Asanu pogledat ćemo prema naprijed, sjedne kosti su visoko gore, izvučit ćemo ruke daleko naprijed i spusti srce dolje u pod. Ostat ćemo tu, napraviti mjesto između ramena. Sa svakim udahom guramo sjedne kosti visoko. Sa izdahom topimo prsni koš u pod. Ako želite, možemo se poigrati, onda sa udahom izravnamo desnu nogu. Izdahom vratimo koljeno u pod. I udah izravnamo lijevu nogu. Izdahom vratimo koljeno u pod. I onda ili ostanete tu ili sa udahom izravnamo obje noge. Možda odignemo i cijelu površinu ruke od poda. I onda polako opusti. Sjedi na koljena i s udahom rolamo gore. Dlanovi na zdjelicu. Ostat ćemo tu par daha, udah otvorimo srce. I izdah spoj lakto. Udah otvori srce gore. I izdah spoj lakto. Osmijeh na lice i spoj lakto. Vrati dugačak. Možete ostati tu ili desnu ruku stavimo na vrat. I zamislimo kada ćemo povući glavu prema gore. Znači uzmemo vrat kada ćemo odčepit. Kao da je glava čep, kada ćemo se odčepit. Lijevu ruku stavimo na repić. Lijevom rukom guramo repić dolje. Desnom rukom guramo glavu gore. Osmijeh na lice. Mi idemo jako natrag. Okay? Idemo gore. Danas je cijela ideja današnjeg sata je da izdužimo, da nađemo centar. Ne idemo previše u neko otvaranje. Idemo puno više u dah, u centar. Da bismo na kraju stajali na glavi. Lakše. I udah vratimo gore, izdužimo obje ruke gore i izdah ruke u pod i nađemo psa prema dolje. Prodišemo ponovno od zdjelice do vrha glave. Nađemo mali osmijeh. Jedan udah i izdah spustimo ponovno laktove dolje u pod. Isprepletimo prste na rukama. Odgurnemo se. Neki od vas će ostati tu. Neki od vas će spustiti vrh glave u pod. I šetat nogama prema licu. Opcija 1. Jedno koljeno na prsah. I drugo koljeno na prsa. Opcija 2. Šećeš i u jednom trenutku osjetiš da možeš dignuti obje ravne noge gore. Ako ste ustali na glavi, probajte zatvoriti oči. I onda polako istim putem natrag. Ako ste išli ravnim nogama natrag. Ako ste išli koljeno po koljeno natrag.
gurnemo se od poda, izravnamo ruke. Uzmemo udah, izdah. Približimo stopala i desna noga visoko, udah. Savi koljeno, otvori desni kuk. Udah, pogled u stopalo i izdah, koljeno, čelo. Pogled naprijed, udah i stopalo u pod za niski lanč, spustit ćemo ljevo koljeno. Sad ćemo ostati nisko, znači spusti zdjelicu dolje, spusti ljevo stopalo u pod. Lijevi dlan je čvrsto u podu i prvo samo jedan udah, desna ruka visoko gore, otvori srce i onda polako spusti zdjelicu, savi ljevo koljeno i dohvati desnom rukom vanjski rub ljevog stopala. Gura stopalo od sebe i to ti otvara srce. Čvrsto guraš desnim stopalom pod i pustiš zdjelicu da bude niže, ali i dalje imaš mula bandu. Aktivne mišiće zdjelice. Odmakni ljevo rame od uha. I pogled je preko desnog ramena u ljevo stopalo. Guraš stopalo, guraš od sebe. Guraš, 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 guraš. Stopalo nazad. Osmijeh na lice. Puno prostora u desnom pazuhu. Še jedan udah. I polako izdah, dovedi stopalo do gluteusa. I udah, guramo stopalo od sebe. Izdah, dovedi stopalo bliže tijelu. I još jednom, udah, guramo stopalo od sebe. I izdah, dovedi ga bliže tijelu. I polako s udahom odvedi stopalo nazad. I s izdahom pusti ga dolje u pod. Oba dlana su s unutarnje strane desnog stopala. Spustit ćemo laktove dolje ako ide. I dovest ćemo desni gležanj točno ispod desnog koljena. I onda ćemo aktivirati ljevu nogu i malkice. Znači, naprijed, natrag, ljevo, desno, kruženje uz djelici, šta god ti paše. I sjeti desni huk kako se topi prema podu. Neka na lice, oba lakta su u podu, još jedan udah i polako izdah, odvedi desnu nogu natrag do lijeve. Ostani, nemoj isprči dupe, podvuci zdjelicu, raširi puno prostora imaš između lopata. Ostani, pogled lagano naprijed. Neka na lice, obožavam ovaj položaj. To je to, to je položaj kojeg smo čekali cijeli dan. I polako onda visoko zdjelica, šeći nogama prema licu. Ostani malo na podlakticama. Zduži s jedne kosti gore i izdah, spusti koljena dolje u pod. Kao da ćeš sjest na pete, ali ne sjedneš, nego ponovno rolaš na koljena. I ovaj put, ruke ponovno na zdjelicu, spojimo laktove, izdužimo stražnju stranu vrata, lagano pogled gore, modifikacije, izravnamo ruke, stavimo ih ispod guza na bedra i otvorimo srce. Srce gore, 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 gore. Neka ni osmijeh. I onda možete ili ostati tu ili ljevom rukom dohvatiti stražnju stranu vrata. Desna ruka ovaj put ide na repić koji imate komarca. Biće vam zanimljivo isto kao i meni. I onda desnom rukom guraš repić dolje, ljevom rukom vučeš glavu gore. Ovo je jedan jako udoban, ugodan položaj u kojem osjećamo jako, jako puno prostora između kralježaka. Mali osmijeh na lice. Veliki balon u prsni koš. Guramo se gore, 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 gore. I udah, digni visoko. Izdah, sjedi na pete. Kratko zatvori oči, stavi ruke ispred srca. Nasloni palac na prsnu kost. Sjeti srce kako kuca.
Misija etika koja imaš još više prostora između svih kralježaka. Kako imaš mali osmih na gornjem nekcu. Kako prana struji cijelim tijelom. Kako sjećaš cijelo tijelo iznutra, zatvorenih očiju, udah, ruke široko, kod imaš krilo na leđima. I onda visoko gore, izduži. I onda polako daleko naprijed. Ja ovdje volim raširiti koljena jer onda mogu upasti još malo niže. I udah, na sve četiri. I izdah. Pa stoje. Udah nos, izdah. I lijeva noga sa udahom ide visoko. Savijemo koljeno, otvorimo lijevi kuk. I udah pogled stopalo. Izdah koljeno čelo. Pogled naprijed. I stopalo u pod. Spustimo desno koljeno i desno stopalo u pod. Ostajemo nisko. I sa udahom lijeva ruka visoko gore. Za jednu rotaciju. Izdah spusti. Zdjelicu još malo niže. Savit ćemo desno koljeno. I lijeva ruka hvata vanjski rub desnog stopala. Guramo stopalo od sebe. Malo još pustimo zdjelicu dolje. Lijevo stopalo čvrsto gura pod. I guramo desnom nogom od sebe, od sebe, od sebe. I to nam daje još više mjesta. Pogled je načelno u lijevo stopalo. Da vidimo više manje lijevo stopalo. To nije toliko bitno. Mali osmijeh. I opet puno prostora u prsnom košu. Sjeti cijelu lijevu ruku kako je dugačka i guraš nogu od sebe, od sebe, od sebe, od sebe, od sebe. Još jedan dugački udah. Izdah, dovedi stopalo bliže tijelu. Bliže lijevom gluteusu, to je točno. I udah, guraš stopalo od sebe. Izdah, dovedi stopalo bliže tijelu. I još udah, guraš od sebe. Izdah, dovedeš bliže tijelu. I još dva puta. Udah, guraš, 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 guraš. Izdah, mekano, blizu. I zadnji put. Udah, guraš, guraš, guraš. Izdah, mekano. I onda polako otpustiš. Spustiš obje ruke s unutarnje strane lijevog stopala. Spustiš laktove dolje ako ide. I onda aktiviramo desnu nogu, dignemo od pode, malkice zaljuljamo. Osjetimo kukove. Nađemo puno prostora u repiću, u sakrumu. Puno prostora između ramena. Mali osmijeh na gornje nepce. Uvijek, uvijek, uvijek. Pogotovo kad ti je teško. Ovo nije teško, ali zna biti dosta zahtjevno za psose i za svašta drugog. Ok, polako, lijeva noga do desne. Udah. Ostaneš izdah. S entuzijazmom pogledaš naprijed. Kažeš, to sam čekao cijeli dan. Cijeli dan samo čekam ovaj položaj. Širiš ramena, guraš pod lakticama i onda polako spustiš dolje u pod. Laktovi visoko, visoko gore i rovat ćemo kobru. Znači na udah, dignemo gore, pogledamo desno i onda polako s izdahom pogled u lijevo i dolje. I sad u drugu stranu. Znači na udah. Pogled ide preko lijevog ramena. I onda na izdah polako vratiš desne strane dolje. I opet udah u desno. Izdah spusti dolje. I udah kroz lijevu stranu. I izdah spusti dolje. Ruke su ispod ramena, prvo ćemo napraviti čaturangu. Aktiviramo stopala. Sa udahom dignemo bedra od poda. S izdahom podvučemo zdjelicu. I udah, čaturanga. I izdah,
Čat uranja. I udah, pas gore. I izdah. Pas dolje. Gurni tijelicu još. Digni se sa udahom visoko na nožne prste. I sa izdahom šeći nogama naprijed. I onda dođi naprijed. Da širi stopala u širinu prostirke. I malo pete prema unutra. Spustit ćemo se nisko dolje i gurnut ćemo laktovima unutrašnjost koljena iz dužice. Nemojte biti tu. Okay. Znači, laktovi visoko izduži se, stražnja, strana vrata dugačka, mali osmih. Malkice možemo zaljuljati, možemo malo i produžiti, proširiti položaj. Zatvori oči kratko. Prodiši od zdjelice do vrha glave. Nađi kegele, nađi analne mišiće, lagano stisni. Mekano lice. Otvorit ćemo oči i onda. Desnom rukom šećemo u desnu stranu. Lijevom rukom lagano tvorimo lijevo bedro. Pogled gore. Mali osmijeh. Ostaćemo tu ako, odnosno ostaćemo tu ili desnom rukom zagrlimo desno bedro. Lijevo bedro ostaje tu gdje je bilo i desna ruka hvata lijevu iza leđa. Možete probati dohvatiti prstima lijeve ruke, dolje pod. I onda polako, sa udahom. Ponovno odgurnemo lijevo bedro, otvorimo srce i izdahom vratimo u sredinu. Zdužimo se udah i izdah. Lijevom rukom odvedi lijevu ruku skroz u lijevu stranu. Desnom rukom otvori desno bedro. Pogled lagano gore. Odguraš bedro, ne odguraš koljeno. Znači, probajte doći šta niže. I pokret je ovaj. Znači, prema vani, prema gore. Ko hoće, lijevom rukom će obuhvatiti cijelu lijevu nogu. Stavi desno koljeno u tobije. I onda lijeva ruka hvata desnu iza leđa. I probajte prstima dohvatiti dolje pod. To je dosta teško, teže nego što se čini. Nemojte se prostrirati ako ne ide. I polako oslobodimo, još jednom odgurnemo desnom rukom desnom bedro. I onda polako vratimo u sredinu. Probat ćemo rukama prošetati iza stopala. Ako možete spustiti dlanove u pod, super. Ako ne, probajte možda petu staviti između kaži prsta i srednjeg prsta. Tu. I onda ćemo probati sjest. Na nadlaktica. I nađi osmijeh. I prodiši. I onda ako ste tu stabilni, probamo izravnati desnu nogu. Pa možda i lijevu. Možda. To je sad na vama da se zezate i igrate. I onda polako vratimo stopala u pod. Vratimo laktove u koljena, kao da se ništa nije dogodilo. Spustit ćemo ruke u pod. I sa udahom dignemo zdjelicu. S izdahom spojimo stopala i nađemo se na početku prostirke. I udah u kralježnici. I izdah. Chaturanga. Udah. Pas gore. I izdah. Pas dolje. Mali osmijeh na lice. I onda možete ili probati
neku inverziju u vlastitom stilu, ili kad smo već prošli nekoliko stojeva na glavi, možete probati stoj na glavi, ili možete probati pinča majurasanu, to znači spustiti laktove dolje u plot, dignuti se visoko na nožne prste, prošetati. Danas ćemo raditi sa zaletom. Ako padnete preko, nije jako strašno, ali probajte ne. Znači, dignemo jednu nogu gore, pogledamo u ruke, u dlanove, i onda probamo dignuti i drugu nogu gore. Ako smo tu, možemo ići u lakšu verziju, a to je savit koljena i dignuti pogled gore. Ovo je lakša verzija, zato što opterećenje nije toliko na mišićima stomaka, nego više na traženju balansa. Če ako želiš pinču, biti će puno, puno veće opterećenje na stomak. Znači, dah i poigraj se, a ja ću vas pogledat. Bravo! Ako ste završili položaj djeteta ili Anahata Asana je ona kad puštamo prsni koš u pod i ruke guramo daleko naprijed. Bravo. To. Ivana, jesi ti to opet sa zidom? Ne treba tebi zid. Ok, svi u položaju djeteta ili Anahata Asanu. Ajmo raditi svi u Anahata Asanu. Pa ćemo još jedan put probati jednu variaciju odavde. Stopala i dovesti stopala blizu sjednih kostiju. Onda ćete ili ostati tu i uživati, ili dovesti ruke i uhvatiti gležnjeve. Raširiti ramena. Znači, osmijeh. I polako s izdahom pustiti noge dolje, pripremiti ruke ispod ramena i sa udahom narasti ili u kobru ili psa prema gore. I izdah. Adho Mukha. I desna noga visoko, protegni udah. Izdah, koljeno, čelo. Udah, pogled naprijed i onda prošeći stopalo u pod, prošeći stopalom do vanjskog rubra prostirke i spusti desno koljeno na desni rub prostirke. Lijeva noga šeće natrag. Vrhovi prstiju u pod. I udah, otvoreno srce, pulsiramo ovdje. Izdah, spusti dolje. I onda kao da izvlačiš iz kralježnice jednu zmijicu koja se odrola do gore. Udah, izdah, spusti dolje. Još samo jedan put. Udah, odrolaj od repića do vrha glave. I polako izdah, spusti laktove dolje u pod i glavu na dlanove. Ili spusti obje ruke u pod, dlanovi su skupa. I čelo u pod. Želite sve prste lijevog stopala imati u podu. Znači, dah i sa svakim izdahom pusti da gravitacija odradi svoje. Sa svakim izdahom pusti da neka druga sila umjesto tebe malo radi. Ti napravi puno mjesta između lopatica sa udahom i opet se sjeti da imaš balon u prsnom košu. I da imaš mali osmijeh na licu. I da osjećaš zahvalnost svojem tijelu. Što možeš raditi sve ove divne stvari s njim. I još puno, puno drugih. I jezat ćemo još jedan udah nos, izdah. Rastopi se u pod. I onda polako sa udahom dignemo pogled. Vratimo se na vrhovima prsti u gore. Otvorimo srce. Zdužimo se.
Savijem ljevo koljeno, desna ruka hvata ljevi gležanj i sa udahom gurni stopalo od sebe ponovno. Guramo stopalo od sebe, možete stopalo i u fleks ako vam paše. I možda i ljeva ruka ode gore, možda. Nije uopće važno. Ako vam zdjelica nije stabilna na podu, ruka u podu i srce otvoreno, vrat je dugačak. Gura stopalo od sebe, još jedan udah samo. I onda polako s izdahom dovediš ljevu nogu naprijed. Obje sjedne kosti su u podu. Ljevo stopalo je preko desnog koljena. Izravnamo se s udahom. I onda ćemo prvo desnom rukom zagrliti ljevo koljeno. I ovako, udah, ljeva ruka daleko iza nas. I izdah, ili vrhovi prsti u pod, ili ljeva ruka na desno bedro. Udahom rastemo, izdah, još se malo okrenemo natrag. Ako želite ići dalje, preselit ćete lakat preko ljevog koljena, dlan je aktivan. Ili možda čak desnom rukom hvatiš ljevo stopalo. Ovo nije ni blizu nužno. Ovo je ako baš jako, jako hoćete dobiti još malo više prostora u rotaciji. Ono što ovdje ključno je da su vam obje sjedne kosti u podu. Idemo te osmi. I da dišete. Od djelice do vrha glave. I od vrha glave do djelice ovak isto. Še jedan udar. Polako iza. Pogled naprijed. Doći ćemo stopala ispred sebe. Stopala su zajedno. Spustit ćemo stopala u pod. Raširit ćemo koljena. Izvućemo ruke naprijed. I s udahom ćemo se dignuti. Izdah ruke u pod, čaturanga. I udah pas gore. I izdah. Pas dolje. I ovaj zadnji pas dolje vjerojatno. I ljeva noga ide visoko. Udah. Izdah koljeno čelo. Pogled naprijed. Udah. I stopalo u pod. I onda šećemo. Ljevim stopalom prema desnoj strani prostirke. I želimo oboriti ljevo koljeno na ljevi rub prostirke. Šećemo desnom nogom prema natrag i onda spustimo zdjelicu dolje. Vrhovi prstiju u podu, dugačak vrat, meka na lice, pulsiramo triput. Udah, osjeti kodime žnicu od repića do vrha glave. Izdah, spusti je dugačku dolje. I s udahom nađi puno, puno prostora između kralježaka. Protegni se, nađi val u tijelu. Izdah, spusti dolje. Možete i zatvoriti oči ako vam tako paše. I s udahom izvuci se gore, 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 gore. I izdah, ili laktovi dolje, dlanovi skupa i čelo u ruke. Ili dugačke ruke i čelo u pot. Izdah na usta ako vam paše. Puno prostora između lopatica i puno prostora između ramena. I pusti zdjelicu da sa svakim izdahom mekano se razlijeva po podu. Pazite da ne visite na desnom kuku. I da su svi prstići desne noge u podu. Čak lagano osjećamo kao da nas nešto vuče za tu desnu nogu prema natrag. Osmih na lice, na čelo. Mir i dah. I sljedećim udahom mekano digni pogled. Vrati se na vrhovima prstiju. Otvori srce. I onda savi desno koljeno. I ljeva ruka hvata s vanjske strane desni. Gležan gura stopalo od sebe. Popneš opet na vrhove prstiju ili digneš desnu ruku gore. Ali načelno, ovo je zapravo pametnije. Odgurivati se rukom od poda i osjetiti još malo više
Otvaranje u kuku. Sjetiti još više prostora u prsnom košu. Gurat stopalo dalje, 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 dalje. Još jedan udah i polako otpusti i dovedi desno stopalo naprijed. Prebaci ga preko lijevog koljena. Znači najbitnije, obje sjedne kosti u podu. Zagrlit ćemo lijevom rukom desnom koljenu. I onda desna ruka daleko iza nas. Opcija 1, vrhovi prsti u podu, odgurujemo, rastemo. Gledamo preko desnog ramena. Opcija broj 2, desni dlan hvata lijevo bedro, recimo. Svaki udah izdužimo, svaki izdah odemo još malo više u rotaciju. Ako želite dublje, prebacit ćete lijevi lakat preko desnog koljena. Narasti, okrenu. Ako želite još dublje, lijeva ruka je naslonjena na desno stopalo. Ovdje probajte da se ne zgrbite. Znači, ovo radite isključivo ako se možete, ako možete ostati ravnih leđa. Koliko toliko. Sjećamo finu rotaciju cijeloj kralježnici. Teške sjedne kosti, obje u podu, obavezno obje u podu. Sa udahom rastiš, sa izdahom šmakica otvoriš. Mali osmih na lice. Još jedan udah i izdah polako odpetljaš. Znači imati dvije opcije. Jedna je odavde ćemo otići još jedan stoj na glavi za vas koji ste željni eksperimentiranja s time. A vi koji ne želite to, ući ćete u mostove. Okay? Mali most, veliki most, koji god hoćete most. I koji želite ići dalje u stoj na glavi, stavit ćemo koljeno preko koljena, gdje su već noge. Ruke i glava će činiti trokut. Znači stavite glavu dosta daleko. Znači ruke će ostati u podu. Stavit ćemo vrh glave u pod. I onda ćemo polako naći trenutak u kojem možemo ovakve noge ostaviti na stomaku. Nađi oduševljenje na licu. I onda probaj vidjeti da li možeš zamijeniti noge. I ostati nisko. Znači ostati nisko je lak je teže nego dignuti noge gore. Mali osmijeh i polako chaturanga ili ne. Ako smo išli chaturanga urdhva mukha adho mukha, samo ćemo spustiti koljeno dolje u pod, sjesti između peta, provući noge naprijed i leći dolje na leđa. Ako ste već išli u mostove, napravit ćete još jednog. Ako niste, napravit ćemo zajedno. Imat ćete opciju veliki most i mali most. Ali prvo ćemo pulsirat. Či ruke su pored ruke su pored zdjelica. I šta, sa udahom dignut ćemo zdjelicu gore, izrolati, dignut ruke visoko iznad glave. I s izdahom spusti dolje. I opet, udah, izduži, nađi val, otvori srce, guraj nogama pod i izdah, spusti. I još jedan put. Udah, rolaj gore, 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 gore. I izdah, ostani, isprepleti ruke iza leđa, odgurni na menima pod. I nađi dah. Možete dignuti nožne prste od poda, čisto fore radi da osjetite čvrsta stopala kako guraju u pod. Da širi balon u prsima. I onda ili ostajete tu, ili samo na kratko ruke ispod ramena, zdjelica ostaje u zraku. Sa udahom se podigneš u veliki mot. Možete se dignuti na vrhove prsti, udignuti glavu gore. Malo se zaljuljati. Naprijed, natrag. Možete eksperimentirat. Dignuti desnu nogu gore. Dignuti lijevu nogu gore.
Raširi rebra. I polako spusti dolje. Kad završite sa mostovima, zagrlit ćemo koljeno. Dohvatit ćemo vanjski rub stopala za sretno dijete. Aktiviramo stopala i lagano se ljuljuškamo. Želimo dovesti koljena do poda. I onda možda ispružimo noge. Dođemo stopalima do poda. Zdjelica je na podu. Okay? Nemojte se previše dizati, nije toliko važno. Ovo je više gušt ako baš možete jako izdužiti stražnju ložu. Inače ćemo polako spojiti stopala za svijeću. I prvo ćemo prebaciti noge preko glave. Podvući ramena, staviti ruke na leđa. I onda zajedno ravne noge dignuti gore. Prošetat ćemo rukama prema lopaticama. I onda ćemo zatvoriti oči. Znači, unutarnji osmijeh. Sa svakim udahom rastemo prema gore i osjećamo tijelo iznutra. Osjećamo sretne organe. Osjećamo kako se u nama teče. I onda polako vratimo zajedno ravne noge iznad glave. Možda ponovno isprepletemo prste na rukama. Gurnemo s jedne kosti gore, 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 gore. I možda na kratko spustimo koljena pored ušiju ili na čelo. Spojimo pet. I polako odrolamo kralježak po kralježak, zatvorenih očiju, do ribice. Spustimo ravne noge u pod, spustimo vrh glave u pod, nalaktimo se na laktove. I ovdje svaki izdah na usta ako vam paše. Guramo prsa gore, gore, gore. Jako izdužimo nožne prste. Nađemo osmijeh. I onda polako otpustimo položaj, dohvatimo glavu, pogledamo u stopala i spustimo u šavasanu. Dlanovi su okrenuti prema gore, bedra su potpuno opuštena. I uzet ćemo zajedno tri udaha. I raširi osmi. I opet udah. I raširi osmi. I još jedan udah. Sa svakim izdahom sjeti kako tijelo lagano tone u pod. Sjeti dlanove kako bride. I opusti cijelo lice, kapke, jezik, čelo, mekše ramena, laktove, šake, dlanove, sve prste na rukama.
Siete široki prsni koš. Kako se širi. Potpuno bez kontrole. Mekani stomak. Kako se diže i spušta. Mekane organe stomaka. I da osjeti sve čvrste strukture zdjelice i rastopi ih po podu. Sve organe zdjelice rastopi po podu. I osjeti bedra kako se još više rastapaju. I desna noga tone kroz pod. I lijeva noga cijela tone kroz pod. I sa svakim izdahom topiš se kao sladoled na suncu kroz pod. The love we're sharing, spread it with. Fly across the air, bring new joy to every soul that is alive. The blessings of your grace, my Lord, shine on everyone. May we all see the light within.
from us, so keep it moving. Из мудога чкюда, с верховой ножных прости до верха главы, все станет своим телом. И сети смешак, полно простора, целым телом. Еще один дугачки удар. Полный издох. И тогда покрени стопала, дланове, все прсти на руками, все прсти на ногами. И с удохом все протягни, отвори, расшири всеми смеровыми. И тогда доведи колено на прса. Загрли се. Samo uzmi trenutak da primijetiš, da grliš samog sebe. I pošalji si puno, puno ljubavi, pošalji si svu zahvalnost ovog svijeta, sve što radiš. I onda se mekano okreni na desni bok. Ostani zatvorenih očiju. I zamisli da ti je tijelo puno meda, gusto, teško. I sa udahom se podigni do sjedećeg položaja. Pusti se jedne kosti, da je opet imaju 100 kila. I zamisli da te s udahom nešto vuče za vrh glave i ti rasteš. I nađi osmijeh. I uzmi udah nos i izdah. Da širi osmijeh po cijelom licu, da sklopi ruke ispred srca. I samo uzmi trenutak da zabilježiš stanje tijela, stanje uma. Da zahvališ samom sebi što si uzeo ovo vrijeme za sebe. I što si time učinio cijeli svoj svijet boljim mjestom. Dozvoli da uzmeš udah i izdah samo za sebe, za svoje vlastito zadovoljstvo. I onda zapečatit ćemo ovo stanje s jednom mantrom Om, potpuni izdah i dugački udah. Hari Om, Tat Sat, Namaste. Hvala svima što ste vježbali, sve sa mnom. Želim vam super, super večer.